Odeljenje za stambeno-komunalne djelatnosti grada Prijedora u proteklom periodu postavilo je oko 90 tabli sa nazivima ulica u aerodromskom naselju, a uskoro će to biti urađeno i u Novoj Orlovači, Vrbicama, Topoliku, Gominici i Celpaku. Stanovnici u ovim naseljima kažu da je u početku bilo više problema nego danas, jer ih sada ipak uspijevaju pronaći, iako nemaju broj na kući. I dalje ide na aerodromsko naselje VV. Još nisu te ulice počele. Ako je neko sa strane dolazio da nas posjeti, nije nas mogao naći. Pošta dok nijesu upoznali sve, malo teže to išlo. Dobili smo ulicu, očekujemo i brojeva. Da bi uručili poštu na traženu adresu, poštari su morali da popišu sva domaćinstva u naselju. Ako nemate popisan, znači domaćinstva, ne možete uručiti pošiljke. A ako, na primjer, pošiljke vratite nazad, stranka se žali, imate problema sa njima. Znači, veoma je teško, znači bez brojeva kuć, bez ulica, znači veoma je teško isporučiti pošiljku ako nije popisano domaćinstvo. Mnogo slučajeva, znači da i danas se desi, znači da se pošiljka ne uruči, da se vrati nazad. Najgore je to što ima vrijedni, važni dokumenata i kad se vrati nazad onda nastaje veoma veliki problem. Znači na kraju poštonoša bude kriv što je vratio nazad pošiljku. Ekipama hitne pomoći i ljekarima doma zdravlja koji odlaze u kućne posjete do sada se nije desilo da ne nađu traženu osobu, ali ih traženje bez naznačenog broja ulice usporava. Mada nam je generalno veliki problem to kada je recimo hitan slučaj, uglavnom naravno ljudi zauzmu hitnih slučajeva, problem je to što gubimo na vremenu. Znate, tako da generalno bi taj problem trebalo riješiti što prije. U ovoj godini za postavljanje tabli sa nazivima ulica planirano je svega 5000 maraka, što je dovoljno za postavljanje još 90 tabli sa nazivima ulica. Naime, i u centru grada ima tabli sa starim nazivima, koje je potrebno promijeniti jer zbunjuju one koji ne žive u Prijedoru. Do sadašnjem periodu najviše primjedbi je bilo na ta naselja, pa pokušavamo to da riješimo. Znači, u gradu postoji dosta tabli starih naziva, prijeratnih, u ratu i tako dalje, pa to često unosi zabunu, ali opet manje više je to nekako podnošljivo. Smatramo da je ipak najveći problem u tim novim naseljima gdje jednostavno je vrlo teško se orijentisati, vrlo teško naći. Kažem, u sklopu tih raspoloženih sredstava ovoj godini ćemo raditi koliko budemo mogli. Da bi dobili novi broj na kući ili drugom objektu, građani moraju podnijeti zahtjev odjeljenju za stambeno-komunalne poslove. Mi ćemo na osnovu njihovog zahtjeva praktično dati neko odobrenje, odnosno odrediti tačan kućni broj, uputiti u instituciju koja se bavi, odnosno koja će isporučivati te kućne brojeve i sa određenim uputstvom kako gdje se postavlja, ljudi će moći postaviti brojeve na svoju adresu. Mi mislimo da ta cijena neće biti bit će u stvari prihvatljiva, neće to biti nekakva velika cijena tih kućnih brojeva. Rebalansom budžeta bit će traženo povećanje sredstava za postavljanje tabli sa nazivima ulica kako bi brže bio riješen problem nenumerisanih ulica.